Neki dan ste isto rekli da mislite da treba razgovarati sa prosvjednicima, naravno bez njihova ultimatuma, jer još uvijek mislite da treba. Ultimatumi ne nisu opcija. Trenutno ne daju ultimatume, nego je to zazivaju. Ultimatum kao ultimatum i nešto što se stavlja i predicira prije samog razgovora i dogovora je nešto što ne prihvatljivo. Apsolutno, to nitko neće pristati na takve razgovore. Ono što je ključno i bitno, oni su primljeni na razgovore, čini mi se, prošli tjedan, mislim da je bila srijeda, četvrtak, sad nisam točno, četvrtak, točnije, da. I nakon tog razgovora sa ministricom i sa svim onima koji su im na kraju krajeva bitni za rješavanje njihovih problema, su izašli sa razgovorom i dogovorom da oni nastavljaju dalje sa svojim prosvjedima. Znači da ćemo vjerojatno gledati u buduće prosvjede seljaka. Ja se nadam da ćemo s ovim novim informacijama koje je premijer sada ovdje bio rekao, ako ste to registrirali, vezano je oko da se strpimo još nekoliko vrijeme, da će se odluke Europske komisije ponovno preispitivati kad govorimo o okolnostima i trenucima u kojima se nalaze svinjogojci ovdje kod nas na području cijele Hrvatske, ne samo Osječko-baranjske županije, da bi možda mogli imati i bolje vijesti. Ali ključno je držati se onoga što je struka rekla, ključno je držati se onoga što tumače ljudi koji se s tim problemom bave ne samo u Hrvatskoj, nego u cijeloj Europi. Svinjska kuga nije rezervirana samo za Hrvatsku, nego apsolutno cijela Europa u ovom trenutku vodi bitku sa svinjskom kugom. I ako ćemo svinjsku kugu shvaćati kao nešto što je dio javnosti nekad znala to shvatiti kao koronu, kao nešto što ne postoji, što nije prisutno, onda taj problem svinjske kuge nećemo nikad riješiti. Struka se mora ispoštivati i sa strukom ćemo riješiti taj problem i moje savjet i moje mišljenje, kao što je rekla i ministrica, kao što je rekao danas premijer, razgovarati, pregovarati možemo, ucjene i prejudiciranje odluka prije samog sastanka, to ne dolazi.